Prelazimo sada na točku dnevnog reda: - Prijedlog odluke o imenovanju članova Povjerenstva za rad po pritužbama u Ministarstvu unutarnjih poslova. Predlagatelj je Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina na temelju članka 5. Zakona o policiji. Molim predsjednika Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina da dodatno obrazloži prijedlog odluke, poštovani kolega Milorad Pupovac. Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Otkako je 2015. godine donesen novi Zakon o policiji, tim zakonom je predviđeno da postoji ova vrsta povjerenstva koja prati i procjenjuje, analizira pritužbe u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Od 2015. pa praktički do današnjega dana, dakle 5 godina od usvojenog zakona, mi to povjerenstvo nismo imali. Ono se nije moglo oformiti unatoč tome što je u nekoliko navrata raspisivan javni poziv, ali interesa za to nije bilo, naprosto zbog toga što većina ljudi koji bi se prijavljivali nisu imali osnova da to čine, da netko ko dolazi iz Osijeka ili Vukovara ili Pule ili Rijeke sam snosi svoje troškove putovanja za dolazak na sjednicu, sam troši svoje vrijeme i svoj dan. I do 2019. godine, kada je izvršena izmjena i dopuna zakona, onda je su stečeni uvjeti da se osiguraju naknade za članove ovih povjerenstava. Dakle, odbor koji je prema Poslovniku Hrvatskoga sabora tijelo ovoga sabora koje raspisuje javni poziv, koje obrađuje pristigle prijave i koje odlučuje o tome koji od kandidatkinja i kandidata ispunjavaju u najvećem i najboljem stupnju uvjete za članstvo u ovom povjerenstvu. To radi od 10. mjeseca prošle godine pa evo do danas. Dakle, temeljem javnog poziva prijavilo se 26 kandidatkinja i kandidata. Od tih 26 kandidatkinja i kandidata, 11 je ispunjavalo uvjete. U kom smislu? Ili u smislu toga da su podnijeli potpune prijave u skladu sa pravilima propisanim u javnom pozivu, ili da su te prijave bile predane na vrijeme. I treći uvjet koji je propisan zakonom, a to je da osobe nisu kažnjavane ili da se protiv njih ne vodi kazneni postupak. Da osobe nisu kažnjavane, stručne službe odbora su bile dužne provjeriti kod Ministarstva pravosuđa i Ministarstvo pravosuđa je dostavilo podatke o tome da li je neko od kandidatkinja ili kandidata bio kažnjavan, bilo kazneno ili prekršajno. A same kandidatkinje i kandidati su bili dužni dostaviti potvrdu o tome da se protiv njih ne vodi kazneni postupak, bilo ne samo kazneni nego i prekršajni ili bilo koja druga vrsta zakonom predviđenoga postupka. I od tih 11 kandidatkinja i kandidata, odbor je na svojoj 37. sjednici od 23. siječnja 2019. godine predložio, a onda jednoglasnom svojom odlukom predložio ovom saboru da docent dr. Teo Giljević, Dubravka Grozdanović, Milan Jurković, Tonči Majica, docent dr. Aleksandar
Maršavelski, Nenad Rukavina, Marijan Šuperina, Evelin Tonković, Tibor Varga budu te kandidatkinje i kandidati koji bi ovaj Sabor trebao prihvatiti kao prvi sastav povjerenstva koje će pratiti rad po pritužbama o radu u Ministarstvu unutrašnjih poslova temeljem Zakona o policiji. Mislimo da je to iznimno značajno da se nakon 5 godina donese ova vrsta odluke, da se imenuje ovo povjerenstvo i da svi oni koji su ulagali pritužbe, svi oni koji su imali prigovore na radu Ministarstva unutrašnjih poslova imaju adresu koja će analizirati te pritužbe i koja će onda u skladu sa svojim ovlastima informirati Odbor za ljudska prava, Odbor za ljudska prava Sabor, a istovremeno naravno to povjerenstvo komunicirati sa nadležnim službama samoga Ministarstva unutrašnjih poslova u cilju, ukoliko su pritužbe prepoznaju kao opravdane, otklanjanja razloga zbog koga pojedinci ili pripadnici pojedinih grupacija iznose te pritužbe. Dakle, jedno tijelo građanskoga i stručnoga nadzora nad mogućim povredama zakonitosti ili prava onih koji rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova je iznimno važno za ovaj Sabor, iznimno važno za funkcioniranje ovoga segmenta vlasti u Republici Hrvatskoj, pa vas stoga, kolegice i kolege, pozivam da nakon rasprave usvojite ovaj prijedlog o sastavu komisije, odnosno povjerenstva, kako bi ono konačno nakon 5 godina moglo početi funkcionirati. Hvala vam. Imamo 2 replike, poštovani kolega Vučetić, izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani kolega Pupovac. Radi se uistinu o ljudima koje predlažete i koje odbor predlaže s ozbiljnim životopisom i sa jednim životnim i profesionalnim integritetom. Međutim, prema članku 5. Zakona o policiji, kojim je uglavnom definiran rad povjerenstva, čini mi se da se njihova uloga iscrpljuje isključivo u tome da pošalju jednu vrstu etičkog apela. Da na kraju opet čitav postupak pritužbe i odluke je li pritužba opravdana ili nije, ostaje u rukama policije. Napravimo dvostruki krug, demonstriramo jednu vrstu etičnosti i povjerenstvo svodimo na tijelo koje proizvodi apele i upućuje ih nadležnom saborskom odboru i saboru. Čini mi se da bi trebalo jačati rad. Hvala vam. Želite odgovor? Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovani kolega Vučetiću. Ja mislim da je vaša briga oko ovlasti rada ovoga povjerenstva opravdana. Ali ovaj odbor nije imao priliku da može značajnije izmijeniti tu vrstu, odnosno taj dio zakona, taj članak. Međutim, ovaj odbor će biti sasvim sigurno posvećen nalazima ovoga povjerenstva i neće pustiti povjerenstvo da se samo snalazi u komunikaciji sa ministarstvom i u radu sa ministarstvom. Da će to uzeti kao dio svojih važnih, bitnih, supstancijalnih obaveza, jer je ovo jedna od ključnih ovlasti koje ovaj odbor ima, Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. I stalo nam je da to povjerenstvo profunkcionira. 2. replika, kolega Žagar, izvolite. Hvala predsjedniče Hrvatskog sabora, uvaženi kolega Pupovac. Dakle, ovo vam repliku upućujem prije svega kao kolegi u Hrvatskom saboru, ne kao predsjednik odbora. Naime, spomenuli ste ključnu godinu 2015. izmjenu zakona. Dakle, do tad su bila je namjera ustrojiti povjerenstva po policijskim upravama.
međutim to je izostalo. Vi ste naveli jedan od razloga što je sigurno sad ovim izmjenama je i omogućilo da se povjerenstvo formira, to je naknada članovima. Mislim da je to priječilo i rad na, u pojedinim policijskim upravama, jer se vrlo mali broj kandidata javio, a to je jedini način da civilno društvo kontrolira rad policije. I zanima me čisto evo vaše mišljenje, može li se u budućnosti očekivati, prije svega i prijedlogom evo i nadležnog odbora, da se ipak da zažive povjerenstva na razinama županija, dakle policijskih uprava, jer to je bio direktan korak građana sa postupanjima policije, ne samo u smislu njihovog nadzora, nego i suradnje sa policijskim službenicima. Odgovor, izvolite. Poštovani kolega Žagar, Odbor za ljudska prava će pažljivo analizirati izvještaj o radu ovoga povjerenstva. I ukoliko bude ustanovljeno, a ovo povjerenstvo, iako je prvo, iako je oformljeno nakon više pokušaja, po našem mišljenju ima dobar sastav. Dobar sastav u pogledu balansa između stručnjaka, eksperta, pripadnika akademske zajednice u našoj zemlji i istovremeno ljudi koji su profesionalci, koji su ili bili ili još uvijek su dio policijskog sustava i ljudi koji su poznavaoci toga kako funkcionira državni sustav i državni aparat općenito. I mislimo da je to dobro, a analizom ćemo ustanoviti da li je potrebno da se napravi ovo o čemu vi govorite. I pokrenut ćemo takav postupak ukoliko se ustanovi da je potrebno. Hvala vam. Sada ćemo preći na raspravu. Prvi je na redu Klub zastupnika HDZ-a, poštovani kolega Dražen Srpak. Izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolege zastupnici. Imenovanje članova povjerenstva za rad po pritužbama u Ministarstvu unutarnjih poslova je od velikog značaja za pravilno funkcioniranje toga sustava. Vjerojatno bi trebalo, s obzirom na težak posao koji rade policijski službenici, čak i ustrojiti povjerenstvo za pohvale tih istih. Pogotovo danas kad evo smo u vremenima koja su vrlo komplicirana i zbog izbjeglica, a sada i zbog koronavirusa, gdje su direktno ljudi izloženi na samom graničnom prilazu na kojem sam i osobno godinama radio razno raznim ugrozama. Zakonom o policiji, točnije člankom 5c, određeno je da povjerenstvo za rješavanje pritužbi za rad službenika u policiji čini 9 predstavnika građana, a koje imenuje i razrješava Hrvatski sabor, kojem prijedlog daje Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Temeljem gore navedenog članka spomenutog zakona, članovi povjerenstva biraju se temeljem javnog poziva na temelju prijedloga organizacija civilnog društva, organizacija stručne javnosti i nevladine organizacije ili su se osobno javili na javni poziv. Da se članovi povjerenstva imenuju na vrijeme od 4 godine s mogućnošću ponovnog imenovanja, određeno je odredbom članka 5d Zakona o policiji. Navedenim člankom određeno je da za člana povjerenstva ne može biti imenovana osoba koja nije državljanin RH, koja je član političke stranke, koja je bila osuđena ili se protiv nje vodi kazneni postupak za kazneno djelo koje se progoni po službenoj dužnosti, koja je osuđena ili se protiv nje vodi postupak za prekršaj s obilježjem nasilja ili za teži prekršaj za koji je propisana kazna zatvora. Na 34. sjednici, kao što je rekao i prije predsjednik tog odbora, gospodin Pupovac, za ljudska prava i prava nacionalne manjine, utvrđen je tekst javnog poziva za podnošenje prijedloga za imenovanje članova povjerenstva za rad po pritužbama u Ministarstvu unutarnjih poslova. Isti je objavljeni u Narodnim novinama i na stranicama Hrvatskog sabora u listopadu 2019. godine. Na javni poziv pristiglo je 26 prijava. Analizu svih pristiglih prijava izvršila radna skupina koja je bila osnovana zaključkom odbora, te se utvrdilo da je od 26 11 pravovaljanih i odboru se predložilo 9 kandidata za članove povjerenstva za rad po pritužbama u MUP-u. Na 37. sjednici održanoj 23. siječnja, nakon rasprave, Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Hrvatskog sabora jednoglasno je sa 9 glasova za utvrdio prijedlog odluke o imenovanju tih članova za rad po pritužbama u MUP-u. Nadalje ću usporediti tko su predloženi članovi i sa kojim referencama. To su
uglavnom ljudi sa pravnim fakultetom, sa iskustvom u MUP-u, u Hrvatskoj vojsci, u civilnom društvu, znači docent doktor znanosti Teo Giljević, Dubravka Grozdanović, Milan Jurković, Tonči Majica, docent doktor znanosti Aleksandar Maršavelski, Nenad Rukavina, Marijan Šuperina, Evelin Tonković i Tibor Varga. Na temelju iznesenog jasno je da se radi o kandidatima koji svojom izobrazbom i iskustvom mogu odgovoriti postavljenoj ulozi zaštite građana, ali i policijskih službenika. Jer prečesto su znači, pritužbe i neutemeljene. I na taj način se mogu riješiti znači, možebitni sporovi u postupanju. Klub HDZ-a će ovaj prijedlog podržati. Hvala lijepa. Sad na redu gospodin Ranko Ostojić ispred Kluba zastupnika SDP-a. Izvolite. Poštovani gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, štovane kolegice i kolege, zastupnice i zastupnici, izuzetno je važno da napokon napravimo korak po pitanju imenovanja članova povjerenstva za rad po pritužbama Ministarstva unutarnjih poslova. Želio bih također napomenuti da ovo nije jedino tijelo koje nadzire rad u policiji i namjere koje su bile ranije vezano za tijela koja bi nadzirala rad policije, čak i u policijskim upravama, pa se to mijenjalo u zakonskim rješenjima, namjera je bila da se civilno društvo koje ima svoj ustroj, interes, udruge i tako dalje, čak se i financira između ostaloga u tom segmentu i za taj dio posla. Očekivanje je bilo da bi njihov interes trebao biti između ostaloga da sudjeluju i u radu i u nadzoru nad radom policije. Očito da ta namjera nije prošla, evo vidite ostalo niz podataka nakon izmjene zakona, da je stiglo 26 prijava, 11 da je bilo važećih, od toga je 9 osoba predloženo. To samo govori da nema šanse da se može očekivati da bi eventualno sve one udruge civilnog društva koje je napominjen, imaju čak i projekte ili se sufinanciraju iz državnih, općinskih ili sličnih fondova, možda mogli to raditi i bez opterećenja proračuna. Međutim, ta namjera očito se danas vadi kao mogućnost da radi toga nismo imali dugo vremena povjerenstvo, a ja bi na iskustvu Vijeća za građanski nadzor rada sigurnosnih sustava zapravo rekao da je to kontinuirano bila, sad ću reći, opstrukcija, između ostaloga da se ne dogodi da postoje tijela koja bi mogla biti od koristi svim onim građanima koji žele zapravo dati žalbu, predstavku i da onda to tijelo može utvrditi da li je nešto utemeljeno ili ne. Što se tiče povjerenstva koje je definirano Zakonom o policiji o rješavanju pritužbi na rad policijskih službenika, uvijek postoji mogućnost da se njima dodatno naprave ovlasti, da im se osigura mogućnost da mogu više toga napraviti. Ja isto tako moram izraziti skepsu da će možda biti situacija u kojima će im biti nedostupni određeni dokumenti. Evo između ostaloga na jednoj jednostavnoj stvari, a to je da u Ministarstvu unutarnjih poslova ukoliko nemate certifikat ili sigurnosnu provjeru i tako dalje, ne možete ući bez obzira što ste parlamentarni nadzor, nećete moći dobiti određene podatke i to je jedno područje koje bi trebalo regulirati. U Vijeću za građanski nadzor nakon imenovanja provodi se sigurnosna provjera i to temeljna sigurnosna provjera za sve članove i tek onda mogu pristupati svim klasificiranim dokumentima i time imaju jaču snagu, odnosno u boljim su uvjetima da mogu zaista provjeriti određene predstavke, odnosno ono na što se građani pritužuju. Što se tiče ljudi i Odbora za ljudska prava, evo moram reći i istaći da bez obzira što Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost matično radno tijelo i po našem poslovniku, pa čak i u ovome dijelu nadležnosti, ovo je bilo rješenje koje je napravljeno upravo sa ciljem da bi se ojačala civilna kontrola.
Naime, postoji niz sustava koji kontroliraju rad policijskih službenika. Jedan je gdje policija sama sebe kontrolira, to su odjeli unutar policijskih uprava koji postoji, koji utvrđuju zakonitost rada policijskih službenika. Drugo je odgovornost čelnika unutar policijskih uprava koji moraju opravdati uporabu prvenstveno sredstava prisile kod takvih postupanja. Treći dio su naravno i povjerenstva za žalbe, ali moram reći i ministrova ovlast, a to je da temeljem unutarnje kontrole može provjeravati određene predstavke i ono što građani smatraju da im je povrijeđeno eventualno pravo. Daljnji dio je naravno parlamentarni nadzor kroz Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, koji za razliku od svih drugih tijela ima pravo uvida u sve, znači, dokumente. To je situacija u kojoj se parlamentarni nadzor i može provoditi, između ostaloga uskoro ćemo imati i neposredni nadzor koji će se odvijati u hrvatskoj policiji temeljem odluke Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Sve to skupa daje ipak jednu na papiru prilično dobru sliku, ali dosta slučajeva je bilo u kojima smo se mogli uvjeriti da građani izražavaju nezadovoljstvo, a ja smatram da je iz svega ovoga najvažnije, naravno, i ciljevi su izgradnja povjerenja u institucije države. Ministarstvo unutarnjih poslova i ravnateljstvo policije prije svega moraju biti zainteresirani da imaju šta kvalitetniji nadzor. To je njima pomoć, a ne nekakav kontrolor, nadzornik koji će im praviti problem. Zato mislim da je jako važno da shvatimo da evo čak i Hrvatska u ovom trenutku predsjedava tijelom koje kontrolira Europol, znači Europsku policiju, agenciju koja je formirana od strane Europske komisije i koja postoji u Europskoj uniji, pa je sasvim logično da ne otežemo više i treba zaista napraviti ovaj civilni dio ovog postupanja, odnosno civilni dio za eventualno rješavanje pritužbi. Ja bi se poslužio samo jednim slučajem koji smo imali vezano za novinarku Klancir kao dobar primjer koliko je zapravo važno da u javnosti nešto što postane izuzetno bitna tema bude riješeno upravo temeljem povjerenstva za rad po pritužbama, koje će na neki način biti poluga i nama, saborskim zastupnicima, da dobijemo uvid je li negdje povrijeđeno ili nije. Svako ima svoj način gledanja, ali ja tvrdim na kraju da je jako bitno da represivni sustav ima svoju kvalitetnu kontrolu i da je to u interesu istog tog sustava jer se time vraća sigurnost i povjerenje. Još bi napomenuo jednu bitnu stvar, a to je pitanje zaštite ljudskih prava. U ovom trenutku kad imamo jako puno novinskih članaka, informacije i svega ostaloga koji dolaze, upravo ovo jesu načini na koji se mogu provjeriti pritužbe, odnosno da li je neka primjedba na mjestu ili nije. Stoga podržavamo, bez obzira na to što su ograničene mogućnosti samog odbora, podržavamo formiranje povjerenstva za rad po pritužbama i vjerujem da će to otkloniti brojne situacije koje su do sada bile apsolutno nepokrivene. Još ću samo jednu stvar navesti. Hrvatska policija je u situaciji, bez obzira što smo izmijenili zakon koji je pružao mogućnost da puno toga bude nepokriveno, konkretno govorim o izlistima telefonskih brojeva, da pitanje klopke, zamke ili eventualnoga mogućnosti legalnoga praćenja samo nalogom ravnatelja Hrvatske policije više ne bude kao mogućnost, jer je to bilo naravno zamka i mogućnost da to bude zloupotrebljeno. Danas je itekako potrebno, pogotovo u situaciji što se ne provodi uredba vezano za telefonske brojeve. Vi morate znati da u Hrvatskoj još uvijek nema funkcioniranja, vjerojatno pritiskom na strane velikih teleoperatera koji ne mijenjaju svoj stav, i danas još uvijek možete karticu
prepaid kupit kako vas je god volja na bilo kojem kiosku ili trgovini. Ja se čudim kako još na ulici ne prodaju. To naravno nije moguće u nekim drugim zemljama, a razlozi su vrlo jednostavni. To je nije pitanje kontrole i Big Brothera, nego je pitanje da ti u Italiji možeš kupiti telefonsku karticu bez ikakvog problema, prepaid, ali mora se znati ko je kupio i na koga glasi. Ovako dolazite do situacija da se provode desetine tisuća kontrola brojeva telefonskih od strane OTC-a temeljem zahtjeva hrvatske policije, što je logično, pokušavaju pronaći veze i kontakte onih koji se bave kriminalom, koji naravno imaju tu prednost koju je država ne provodeći uredbu zapravo omogućila, a to je da prepaid karticom osiguraju svoju jednostavnu komunikaciju koju je teško uloviti i koju je teško zapravo naći. Stoga u novinama vrlo često pročitate da je pronađeno 40 telefončića ili prepaidova ili nemam pojma sličnih situacija. To samo govori o tome da je ovo još jedna od varijanti u kojima smo zaboravljajući provodi zakon i misleći da je to sloboda išli u krivom pravcu. A ja mislim da pitanje kupovine prepaida bez ikakvog problema bilo ko od nas da da svoju osobnu kartu i da se zna ko je kupio bi bio jedan isto tako značajan i dobar korak u postupanju koje bi olakšalo onda naravno rad i policiji i bilo bi vrlo puno jednostavnije zapravo to kontrolirati. Još jednom, što se tiče povjerenstva za rješavanje pritužbi, bez obzira na to što su prošle godine oko toga, vjerujem da je ovo početak dalje izgradnje civilne kontrole uz naravno traženje da i pitanje parlamentarne kontrole i svih drugih bude na što jačem nivou. Ponavljam, to je interesu upravo represivnog sustava, odnosno konkretno policije i time se jača sigurnost i povjerenje. Zahvaljujem. Sada smo na redu pojedinačne rasprave. Prvi je gospodin Stevo Culej. Nema ga, gubi pravo. Drugi je gospodin Gordan Maras. Nema ga, gubi pravo. Treći je gospodin Tomislav Žagar. Izvolite. Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Htio bih samo reći par rečenica vezano uz ovo važno povjerenstvo čiji se sastav predlaže ovom odlukom na temelju prijedloga Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Naime, evo prije svega da kažem da ću ovu odluku podržati jer smatram da se radi ovdje o ljudima koji imaju i stručni i svakakav drugi kapacitet da obave ovaj posao kojim Hrvatski sabor namjenjuje. Druga stvar koju želim reći da u Republici Hrvatskoj policija obavlja značajnu zadaću i da postupanja policije u skladu sa njihovim ovlastima moraju biti iznimno kontrolirana i u tom smislu je važan civilan nadzor. Mi zapravo ovim današnjim prijedlogom imamo treću varijantu koja se od 2011. na ovamo protegla. 2011. bila je kriva procjena opterećenja članova povjerenstva i opsega zadaća koje oni imaju, tako da se zapravo vidjelo da oni ne mogu toliki opseg posla obaviti, pa se izmjenama kasnije išlo ublažiti tu pojavu, pa se predvidjelo osnivanje povjerenstava po policijskim upravama, što se onda još više dodatno zakompliciralo stvari jer se nije moglo jednostavno imenovati toliki broj povjerenstava. I sad se našlo na kraju jedno rješenje imenovanjem centralne komisije na razini države od 9 članova, što svakako treba pozdraviti. 9 ljudi koji će ne samo nadzirati rad policije, već prije svega u skladu i sa onim što policija ima u svom nazivu, što piše na njihovim službenim vozilima, sigurnost i povjerenje, koji će omogućiti svojim radom da se prije svega ima povjerenje u rad policije. Jer kolega Ostojić je s pravom sad u raspravi spomenuo i medijske natpise i doista
po pojedinim slučajevima postupanja policije u javnosti se stječe dojam da se rad policije ne nadzire u dovoljnoj mjeri i da policajci rade sukladno svojim nahođenjima, ne onome što im zakon propisuje. I upravo ovakav način nadzora i suradnje s policijom preko ovog povjerenstva će biti izuzetno dobar, ako naravno povjerenstvo obavi svoj posao, jer ne smijemo zaboraviti da policijski posao sve samo nije jednostavan posao. U tom smislu, još jedanput naglašavam, podržavam rad ovog povjerenstva, međutim, ono što me sad brine u ovom trenutku, a nije nam do kraja jasno, što je to što će ovo povjerenstvo ili na koji način ono moći aktivnije djelovati kad utvrdi određene prekršaje u postupanju policije, dakle pritužbe građana gdje su povrijeđena njihova ljudska prava, na koji način će moći se uključiti da bi se sankcionirali oni koji su to napravili, ali što je još važnije, da bi se spriječilo ili preveniralo daljnje takvo krivo postupanje policije čijim postupanjem su ugrožena ljudska prava. To je, mislim, da je ključna zadaća povjerenstva i ako na taj način postavimo i ulogu i zadaću ovog povjerenstva, onda smo na dobrom putu da svi u Republici Hrvatskoj se brinu oko ključnog pitanja, a to je sigurnost građana i zaštita ljudskih prava. Ljudskih prava kako policajaca, službenika Ministarstva unutrašnjih poslova, a tako i onih građana prema kojima policija postupa. I na kraju da zaključim, podržat ću ovaj prijedlog. Hvala. Gospodin Ostojić, replika. Štovani kolega Žagar, legalni monopol fizičke prisile podrazumijeva između ostaloga da policija primjenjuje zakonito određena sredstva prisile. Jedna od bitnih stvari koje ste istakli upravo u tom dijelu je, a to je da treba obraniti policijskog službenika koji svoj posao radi na temelju zakona i sukladno svim propisima i pravilima koje je to napravljeno. Spomenuo bi jedan od alata koji su izbačeni između ostaloga, a bili bi vrlo efikasni i mogli bi pomoći policijskim službenicima, to su bile kamere. Sve moderne policije imaju kamere i time se zapravo policijski službenik štiti da radi svoj posao. Pilot projekt je započeo, odrađen, pokazao odlične rezultate, a ja zaista ne znam i ne želim špekulirati oko toga zašto je to nestalo, ukinuto i policajac ne može biti zaštićen jer kamera više nema. Odgovor, gospodin Žagar. Hvala, uvaženi kolega Ostojić, dakle, slažem se s vama da je to ključno, jer postupanje policije se provodi po jasnim pravilima, jasnim protokolima. Međutim, u praksi, u životu je to tako uvijek, postoje određeni poremeć, postoje nepredviđene okolnosti i u tim nepredviđenim okolnostima policajac može prekršiti svoje ovlasti i u tom vidim ulogu i ovog povjerenstva da ne samo da kazni takvog policajca, nego da pomogne da se protokoli mijenjaju, da se postupanja policije mijenjaju, da budu, dakle, svrsishodni, jer na kraju krajeva i okolnosti u društvu se mijenjaju. Vi ste spomenuli tehnologije, pojavljaju se novi oblici i počinjenja kaznenih djela, tako da tu policija mora imati na kraju krajeva i partnera u civilnom društvu i obrnuto da svi zajedno suzbijamo kriminalitet i da se povećava sigurnost građana. Hvala. Idemo dalje s raspravom, gospodin Vučetić, izvolite. Zahvaljujem potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. Ovaj prijedlog je dobar, ovaj prijedlog je potreban i ovaj prijedlog je čudan. Zašto je dobar i zašto je potreban ne treba naglašavati, ali zašto je čudan treba problematizirati. Čudan je upravo zbog toga što članovi ovog povjerenstva nemaju gotovo nikakve ovlasti. Ja smatram na temelju zakonskih odredbi članka 5 Zakona o policiji da smo mi članovima ovog povjerenstva osmislili samo njihovo starenje, ništa drugo. I to imamo točno određene periode njihovog starenja. Prvo je u roku od 30 dana kad je netko saznao za nekakvu nepravilnost, upućuje prigovor i u roku od 30 dana rukovoditelj ustrojbene jedinice u MUP-u odgovara na taj prigovor. I podnositelj zahtjeva ima sljedećih 15 dana
da uputi prigovor unutarnjoj kontroli koja opet ima 30 dana mogućnost da odgovori na taj prigovor i od 15 dana opet da prigovaratelj uputi zahtjev ovom povjerenstvu. Dakle, iznimno dugačak period da se u konačnici ne bi dogodilo ništa nego ono što sam u replici predlagatelju i rekao, da se radi o apelu. Povjerenstvo će nam upućivati apele. Sretna okolnost je što se radi o Ministarstvu unutarnjih poslova i to je toliko širok sustav da je u njemu korupciju najteže posijati. Koruptivne radnje u Ministarstvu unutarnjih poslova su elitizirane i one nisu takve da mogu zahvatiti kompletno Ministarstvo unutarnjih poslova i sve službenike koje rade u policijskom sustavu. Tako da, što se tiče policijskog postupanja, možemo s velikim povjerenjem tvrditi da se radi o postupanju koje nije u velikoj mjeri korumpirano. Međutim, ono što pobuđuje poseban interes, a to su sumnje u korupciju u samom vrhu Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno službenika, rukovoditelja i dužnosnika koji su u tom kojim sustavu rade. Zamislimo sad jednu hipotetsku situaciju da zamjenik glavnog ravnatelja policije vozi u naseljenom mjestu 160 km na sat. To je hipotetska situacija jer se u niti jednoj normalnoj državi ne bi moglo dogoditi. Da glavni ravnatelj policije ne zna da je njegov zamjenik na tajnom zadatku jer je tajni zadatak očito takve razine tajnosti da je nalog za obavljanjem tog tajnog zadatka došla direktno iz dubine duše zamjenika glavnog ravnatelja policije. Kad se mu je njegova duša dala nalog da izvrši tajni zadatak sa 160 km na sat, jasno je da se duša najbolje osjeća u poznatom okruženju, pa je stoga duša smjestila tijelo u osobni automobil, a ne u službeno vozilo Ministarstva unutarnjih poslova. Rezultat svega toga je da prekršajni sud u ovoj hipotetskoj situaciji u kojoj država u kojoj se takva hipotetska situacija odvijala nije država nego poludržava, da prekršajni sud oslobodi zamjenika glavnog ravnatelja policije zbog toga što je bio na tajnom zadatku, a tajnost, kao što sam već rekao, proizlazi iz dubine i tajne njegove duše. Ova hipotetska situacija bi nam govorila o jednoj stvari, a to je da je potrebno provjeriti i netko bi trebao provjeriti zašto je zamjenik glavnog ravnatelja policije primjerice optužen za prekršaj, a ne za kazneno djelo obijesne vožnje. Zašto je ministar unutarnjih poslova, ako razvijamo ovu hipotetsku situaciju, rekao ili reći će da zamjenik glavnog ravnatelja policije, kad bude pravomoćno oslobođen, može se vratiti na mjesto zamjenika glavnog ravnatelja policije. A znamo, zahvaljujući njegovim vozačkim vještinama, da će se vrlo brzo vratiti, jer tu vještinu je svladao, makar vozeći po naseljenom mjestu. I sad se postavlja pitanje koje bi ovo povjerenstvo ili neko drugo trebalo razriješiti, a ono glasi, je li zamjenik ravnatelja, glavnog ravnatelja policije oslobođen zato da bi mogao biti zamjenik i dalje, ili je morao biti oslobođen zbog toga što je zamjenik i što mora biti zamjenik. I u jednom i u drugom slučaju se radi o koruptivnoj volji. S koruptivnoj volji se ne suprotstavljamo na razini apela i na razini povjerenstava kojima smo osmislili starost u sustavu, odnosno u Ministarstvu unutarnjih poslova. Koruptivnoj volji se suprotstavljamo zakonima, institucijama i zdravim razumom. Ne smijemo dopustiti da nam ovo povjerenstvo ili neka slična povjerenstva budu samo zamjena, i to utješna zamjena ili utješna nagrada za našu slabost. Naša slabost se treba pretvoriti u jakost, a jakost proizlazi iz zdravog razuma. Ovaj hipotetski slučaj, nažalost, nije hipotetski. On je stvaran i on se dogodio na području županije na kojoj ja prebivam, u Zadarskoj županiji. Ovaj slučaj je toliko nelogičan da ne da prkosi zdravom razumu, ne da prkosi moralu, nego on prkosi opstojnosti jedne države. Države
u kojoj je moguće se na ovakav način poigravati s tijelima, kojim se moguće na ovakav način poigravati s građanima, sa sigurnošću građana i sa zdravim razumom, nije država i sustav koji ovako nešto štiti, nije sustav koji štiti građane, nego je sustav koji izlaže građane. Povjerenstvu svaka čast, članovima povjerenstva svaka čast i želim im sretno vremenovanje u osmišljenoj starosti koju će provoditi u ovom mandatu, a nadležnom odboru ovog Sabora, nadležnom radnom tijelu, želim da pronađe način da zaštiti ovo povjerenstvo, da ne budu samo utješna nagrada za nepravilnosti i bujajuću korupciju u elitiziranim područjima, elitiziranim tijelima koji bi trebali skrbiti o javnoj sigurnosti s kojim se država identificira. Ovakvi slučajevi ruše državu, ne UDBA, ne nekakva tijela koja proizlaze iz budućeg ili prošlog sustava. Ovo urušava državu. Država je urušena i urušena je brzinom od 160 km na sat u naseljenom mjestu, u tajnosti koja nije bila tajna i tajnosti koja ne pripada Ministarstvu unutarnjih poslova. Zahvaljujem. Hvala i vama. Imamo tri replike i jedno traženje riječi. Najprije ćemo obaviti replike. Prvo repliku ima gospodin Ostojić. Poštovani kolega Vučetić, potpuno ste u pravu da kad ne želiš problem riješiti, onda formiraš komisiju, to je poznato. Međutim, postoji ipak jedan korak koji je ovdje napravljen, a to je da postoji i tijelo koje ima pravo, makar to bio apel ili utvrđena okolnost, može nastaviti dalje raditi. To je konkretno Odbor za unutarnju politiku ili Odbor za ljudska prava i tu će se ostalo vidjeti taj odnos. Drugo, što mislim da je jako važno, dobro ste primijetili da pitanje povjerenja se gradi između ostaloga i sa ovakvim slučajevima koji nažalost dođu u javnost. Moram tu reći da meni kao i vama nije treća stvar jasna. Ako je tajni zadatak, zašto su policijski službenici kažnjeni ako su štitili tajni zadatak vašeg izzadnja? Hvala. Odgovor, gospodin Vučetić. Evo, zahvaljujem bivšem ministru unutarnjih poslova što je potvrdio ono što sam u raspravi rekao i što je potvrdio ono što zdrav razum javnosti kaže. Radi se o iznimnoj sumnji i visokom stupnju sumnje da je nešto rađeno suprotno pravilima i suprotno zakonu. Ovaj apel i povjerenstvo koje će uputiti apel i ukoliko imamo radna tijela Sabora koja će shvatiti da taj apel treba rezultirati promjenom zakona, a da je zakon onaj koji mijenja praksu na način da bude suglašena sa zakonom, onda sve ovo ima smisla. Ako ne, onda živimo besmisao kršenja zakona i odsustva zdravog razuma u javnom prostoru. Gospodin Vlaović, replika. Hvala. Kolega Vučetić, rekli ste da je osnivanje ovog povjerenstva dobro i potrebno, s čim se ja slažem, jer treba je imati građanski nadzor na rad državnih tijela, pogotovo ministarstva, odnosno djelatnika Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i čudan, jer čudan zato što bojimo se uopće koja je funkcija ovog povjerenstva, želim im uspješan rad, ali ako oni nemaju nekakvih važnijih i mogućih sankcija prema onim počiniteljima nekih nezakonitih radnji unutar sustava, onda će se svesti na ono osnovi povjerenstvo da zamagliš i ne riješiš problem. Imamo i saborsko tijelo, Odbor za pritužbe i prigovore, koje često ne dobije odgovore od nadležnih državnih tijela i ništa se ne dogodi. Bojim se da će to biti i u ovom slučaju. Želim čestitati svim državnim tijelima, Ministarstvu unutrašnjih poslova i policajcima koji rade svoj posao. Policajcima treba plaće, tehniku i treba im omogućiti da prijave iz svog nadležnog, a ne da zbog toga budu kažnjeni kao u ovom slučaju koji ste vi rekli, nema onda povjerenja u sustav. Odgovor, gospodin Vučetić. Zahvaljujem. Ovo povjerenstvo ima funkciju tome što će u svom izvješću obavještavati nadležna saborska radna tijela o postupanjima i o prigovorima koja su zaprimili. Međutim, i dalje ostaje onaj element da kadrove u Ministarstvu unutarnjih poslova imenuje uglavnom saborska većina.
posredno ili neposredno, možemo se zavaravati na različite načine, a u konačnici i izvješće prihvaća ili ne prihvaća saborska većina. Dobra je stvar što vidim u tome mogućnost da se senzibilizira javnost putem izvješća, putem saborskih rasprava i rasprava na saborskim radnim tijelima i da napokon ugledamo lice Republike Hrvatske. Lice Republike Hrvatske nije ono što konstruiramo u raspravama, nego ono što vidimo na ulicama. U konkretnom slučaju, na ulicama smo vidjeli pomahnitalog vozača. Gospodin Žagar, replika. Hvala. Uvaženi kolega Vučetić, dobro ste rekli, da bi ovo povjerenstvo dobro obavilo svoju zadaću, moraju biti zadovoljene najmanje tri uvjeta. Dakle, moraju biti osobe izvan policije, hijerarhijski prije svega, moraju biti adekvatno financirano povjerenstvo i moraju imati jasne ovlasti o provođenju postupaka i svoje nadležnosti i da mogu izdavati obvezujuće upute. Mi smo od ta tri zahtjeva jedan ispunili, a dva djelomično. Ili zapravo ovaj treći, ne znam jel smo uopće ispunili, na što ste vi naglasili. Na policijskim službenim vozilima piše sigurnost i povjerenje. Čovjek koji je vozio 160 km na sat, izdao jedno i drugo. Niti je poštivao načelo sigurnosti, a izazvao je veliko nepovjerenje građana. I samim tim što je kasnije sud obrazložio to tajnošću, još je više i sam sud narušio i sigurnost i povjerenje. I onda se postavlja pitanje, može li ovo povjerenstvo vratiti sigurnost i povjerenje kako građana prema policiji, tako i onda i policije prema građana. Hvala lijepa, gospodin Vučetić, odgovor. Poštovani kolega, povjerenje se vraća isključivo strahom. Postoje dvije razine straha, jedan je neprihvatljiv strah, a to je kad se građani boje moćnika. I to se naziva korupcijom i kršenjem zakona. Druga razina koja je prihvatljiva razina straha je kad se prekršitelji zakona boje nekoga. Ja bih htio da se svi prekršitelji zakona unutar ministarstva, unutarnjih poslova, boje rada ovog povjerenstva. Ne da im to bude etičko tijelo jer prekršitelji zakona etike nemaju, nego da se boje posljedica koje rad ovog povjerenstva može proizvesti. A te posljedice su sigurnost i povjerenje građana i strah prekršitelja zakona unutar sustava, odnosno korumpiranih osoba. Hvala lijepa. Gospodin Pupovac je tražio riječ. Poštovani gospodine potpredsjedniče, molim vas za pauzu od 10 minuta kako bi se konzultirao sa stručnim službama odbora povodom iznesenih komentara i primjedbi do sada u raspravi povodom ovog prijedloga sastava povjerenstva. 11.45 nastavljamo. Idemo dalje s radom. Ne, imamo nekoliko, da, već smo prije obavili, da, imamo sad gospodina Bulja koji će imati pojedinačnu raspravu. Hvala. Hvala lijepo, kolegice i kolege. Imamo još, evo, nakon dugo vremena, prijedlog članova povjerenstva za rad pritužbi u Ministarstvu vanjskih unutarnjih poslova. Po meni, zakonitost i postupanja i djelovanja policijskih službenika je nešto što je najbitnije u biti, nešto što je sigurnost građana i poglavito zakonitost rada policijskih službenika je vrlo bitna. Međutim, sve je ovdje rečeno, neki su čak ovdje rekli, kao što je rekao kolega Ostojić, bivši i ministar, rekao je da se kad se problem ne želi riješiti, osnovite povjerenstvo, pa čisto da, evo, kad ga osnujete, da se problem neće nikada riješiti. Mi kad govorimo o ovome, onda moramo govoriti da će se vjerojatno u ovome prvome koraku krenuti, pokušati rješavati određene stvari i povjerenje građana u policijske službenike. Naravno, nije ovo isključivo napad na policiju i policijske službenike, nego da osigura se sigurnost i povjerenje naših građana prema policiji. Naravno da kad bi govorimo o problemima na koje su građani, moramo navesti par primjera iz medija na koje nisu nikada riješeni ti problemi i oni ostaju dojam nesigurnosti i nerada policije, a u biti policija u ovim okolnostima, poglavito na nižim razinama, radi u dosta teškim okolnostima, gledajući na sve ugroze koje
trenutno imamo u ovome, u ovome trenutku. Naravno da ovi članovi povjerenstva su većinom ljudi sa iskustvom, čitajući njihove životopise ili rada u određenim sigurnosnim zajednicama ili policiji ili Ministarstvu unutrašnjih poslova, imaju ovaj, to u svojim životopisima navedeno, premda nisam detaljno te ljude analizirao. Međutim, kad govorimo o trenutnim ugrozama, to jest prije svega bi govorio o onome što je ostalo u javnosti nerazriješeno i primjeri kako se prema policiji vrlo teško, kako prema policijskim službenicima ne ostavljaju dojam da se radi u skladu sa zakonom. Navešću prvi primjer koji je ostao specifičan i nikad nije riješen, to je svastika na Poljudu. Recimo, to je bio jedan loš marketinški, loš prema van, kada smo nacističko obilježje, to je iz Hitlerove Njemačke, koje je ostavilo veliki trag, ne samo unutar Hrvatske, nego i van, da je Hrvatska nacistička, da nikad se taj slučaj nije riješio. Ali u građanima je u glavi ostalo to jednostavno riješiti. Kraj današnjih tehnika, tehnologija, nije jednostavno ni napraviti onaj svastiku bilo na Poljudu. Ako će povjerenstvo ovo dati, i ovi ljudi unutar povjerenstva, parlamentarnog povjerenstva, ako će dati nekakvu tu sigurnost i imati utjecaj, koliko je to utjecaj unutar MUP-a, a mi kao zakonodavno tijelo donosimo, to je sad pitanje. Ali te loše poruke, recimo, pomenuo sam svastiku na Poljudu, je nešto što stvara kod ljudi očaj. Očaj i nemoć sustava policijskih službenika. A ja ne vjerujem, evo ni dan danas je ovdje bivši ministar, da je nemoguće riješiti bilo tu ljagu koja je bačena na Hrvatsku, na moj grad Split, pa možda pod navodne znake, ko zna na koga je to sve mečalo. Međutim, očito nije postao interes. Koji interes, tu je ministar bivši, možda bi on mogao to pojasniti. Tako da, neke stvari su ljudima nejasne. Evo ja pitam to iz toga, svaki dan sam u kontaktu sa običnim građanima i o tome se dosta piše, dosta priča, pardon. Imamo primjer i slučaj Pajčić u Vukovaru, koji je također ostao nako pod velom tajne, jer jednostavno posljedice su takve kakve jesu, da li je bilo postupanje policije na način kako je trebalo, tko je postupao, na koji način postupao, ali ovo nije napad na policiju, ja sam bio policajac, prije nego što sam ošao u Hrvatsku vojsku u početku, tako da te ljude znam da rade u teškim okolnostima. Ja mislim da te stvari koje su medijski eksponirane ostavljaju dojam nesigurnosti kod građana. Malo prije kolega Vučić spomenuo taj slučaj prebrze vožnje od zamjenika ravnatelja policije i ti slučaje ostaju dojam nesigurnosti. Međutim, nesigurnost je kod građana, evo, vidljiva i kod migrantske krize. Znači, ne možemo mi očekivati od 6.500 policajaca koji će raditi svoj posao na granici maksimalno dobro, treba im maksimalno tehnički pomognuti, platiti, treba im osigurati ovaj, da odrade svoj posao u zaustavljanju ilegalnog prelaska granica, ali je ugrožena sigurnost naših građana. Nisu tu samo krivci službenici, policijski. Ne možemo mi reći krivi su službenici policijski ako imamo prevelik broj ulazaka nekontroliranih migranata koji ugrožavaju sigurnost hrvatskih građana, njihove imovine. Govorio sam u Vrgorcu slučaj kako je čovjeku iz garaže u 2 sata poslije noći ga zvali da je ovaj auto mu pronađeno 10 km od njegove kuće, vozilo koje je bilo u garaži, štete se nanesene na autu. Znači, imamo bezbroj primjera, evo u ovome slučaju migrantske krize, gdje mi ne koristimo ni sadašnje zakonske ovlasti. Jer nama je lakše gdje sustav kaže da je lakše poslati našu vojsku na rusku granicu, u Afganistan, u misije, gdje naši vojnici doslovno su u nekim situacijama postaju glineni golubovi za čije interese i smislenost više te mirovne misije, svjestan okolnosti da se mi nalazimo u NATO-u, jer sam i bio profesionalni vojnik 17 godina i kužim
cijelu tu priču, međutim mi imamo zakonsku mogućnost, Zakon o granicama, da vojska na zahtjev ministra unutarnjih poslova pomogne policajcima u osiguravanju hrvatskih granica, poglavito u ovome primjeru ilegalnih prelazaka, naravno i prelazaka razno raznih kriminalaca koji će prenositi ili droge ili nešto slično. Prema tome mi imamo, ja ne znam zbog čega mi na taj način ne želimo upotrijebiti taj zakonsku tu mogućnost da hrvatska vojska koju hrvatski porezni obveznici plaćaju, hrvatski vojnik koji bi obavljao taj posao kvalitetno i za šta to može obavljati. Nama je puno jednostavnije to poslati prema Rusiji u Litvu, gore na granicu ili ne znam sve koje misije. Smatram da ovi predloženi ljudi će pokušati raditi sve u ovome povjerenstvu što treba raditi, koji će biti učinci, vidjet ćemo, da li će se povećati percepcija naših građana prema policiji, da li će oni učiniti sve što mogu, vjerojatno će se ljudi truditi u okolnostima kojima mogu i današnjim ugrozama koje imamo u Republici Hrvatskoj, ali je percepcijski nekoliko tih slučajeva medijski koji je bilo i brojnih pritužbi ljudi koji nisu medijski prema radu policijskih službenika ne ostavljaju dobar dojam na policiju, ali policiju koja zaista većina tih ljudi, ne većina, nego najveći dio, veliki dio ljudi i policijskih službenika radi svoj posao. Imamo nepovjerenja u policiju i prema rješavanju, inače u represivni aparat, ljudi moraju imati povjerenje, jer će se osjećati sigurni. Ako nemaju povjerenje u represivni aparat, događa se nesigurnost svih. A kad je nesigurnost, ne može napredati ni gospodarstvo, ni ekonomija, ni opstanak ljudi u Republici Hrvatskoj, i sigurnost je nešto najbitnije. Još jednom bih rekao da želim svaku sreću članovima povjerenstva za rad o pritužbama Ministarstva unutarnjih poslova. Želim naravno Ministarstvu unutarnjih poslova i njihovim službenicima da rade svoj posao u interesu sigurnosti hrvatskih građana, zaštiti ljudskih prava, i to je bar taj percepcijski dio da se riješi, ako već imamo problema, ali svaki sustav ima problema, da ljudi, narod počne vjerovati da su žive u sigurnoj državi, da su zaštićeni, i prema tome ovo povjerenstvo očekujem da će dati obol, koliko vićemo, mogućnosti zakonske, mi kao parlament smo im dali nekakvu ovlasti, ali evo, na kraju bih rekao da je sigurnost građana najvažnija. Hvala vam. Hvala i vama. Repliku ima gospodin Sladoljev. Hvala gospodine potpredsjedniče. Poštovani kolega Bulj, govorili ste o represivnom aparatu i pritužbama ljudi, građana na taj aparat. Ono što najviše građane mori i što ih zapravo najviše muči je nejednaki aršin prema njima. Pa smo imali prije mjesec dana prvo čitanje zakona o navijačima, gdje se zapravo donosi, dakle, zakonski da će navijači koji popije više od dvije pive biti strogo kažnjeni, pa čak i moguće i nekim zatvorskom kaznom, a s druge strane u ložama se uredno toči alkohol i šampanjac u potocima. I opet tu kažem, tu nisu policajci krivi, nego oni koji im naređuju. Dakle, oni će dobiti naredbu, otiđite pred sjevernu tribinu ili istočnu tribinu, kaznite ih, ložu zaobiđite. Odgovor, izvolite. Da, rekli ste, taj zakon je, ono, ja ćemo bio u prvom čitanju, vjerujem da ćemo drugoga čitanja izjednačiti nejednakosti, jer ako u svečanom loži piju šampance i pivo u hektolitrima, pa čak ako se sportske glavna natjecanja reklamiraju se kroz alkoholna pića, da u jednom trenutku jedino je represija, ja sam osobno, da se kontroliraju navijači, poglavito, ne da se kontroliraju, nego da se alkohola bude što manje, jer alkohol uzrokuje, međutim, ovdje je pitanje nejednakosti. U svečanim ložama, naravno, se pije piće u hektolitrima, alkoholno,
nazdravlja se, bahate se i naravno da je to poruka navijačima i ostalim građanima katastrofalna i da se tu događaju frustracije iz kojih proizlaze u biti određene ponašanja navijačkih skupina kao grupa koja ne mogu se kontrolirati, a u biti uzrok je ovo zakonodavno tijelo ako mi taj zakon dozvolimo da navijači budu podređeni prema tima koji su svečanoj loži. Vrijeme. Gospodin Ostojić. Kolega Bulj, bilo bi dobro kad bi vas u očaj tjerale sve svastike, a ne samo ova na Poljudu. Podsjetit ću vas da je u Osijeku bila situacija radi kojih je stadion bio prazan. Nadam se da vas i taj fašizam koji se tamo dogodio jednako smeta i tjera u očaj kao i druge stvari. Što se tiče gospodina Pajčića, moram vam reći da imate sudsku presudu pa bi mogli znati da nikakve veze sa policijskim postupanjem i tim detaljom nije se moglo dogoditi niti dovesti u vezu. A ono što je najvažnije, mene u očaj tjera to što vi ne znate zakon. Ministar nije taj koji rukovodi policijskim poslovima. Nije bio ni gospodin Vlaho Orepić ovlašten, nije ni gospodin Božinović da to radi, jer inače ne bi gospodin Orepić unaprijedio sve policijske službenike koji su vodili policijsku upravu u Splitu u vrijeme kad je napravljena svastika. A što se tiče tih svastika, evo vidite, ovo je puno lakše pronaći. Vidite, složenu lijepo ili kad složite klupe i tako dalje. I ta bi vas trebala jednako tako briniti, kao što i ostale u ovoj zemlji koje su nacrtane. Hvala. Želite odgovoriti? Da, izvolite. Kolega Ostojiću, ja sam naveo određene primjere koji su ostavili loš dojam percepcije i sigurnosti u nerješavanju slučajeva koji su pojavili. Evo, vi ste tada slučajno i bili ministar i naravno da je ta svastika ostavila percepcijski dojam. Osobno osuđujem sve koji su totalitarni režimi, sve simbole koji se pojavljuju, ma bilo gdje. Nacistički, fašistički, naravno i totalitarni režima komunističkih. I to je Vijeće Europe i rezolucijom svojom donijelo. Ja s tim apsolutno nemam nikakav problem. Na taj način se vrijeđaju i žrtve iz tih vremena i ljudi koji su imali, to jest imali žrtve. Ja s tim nemam problema. Međutim, zaista vam kažem da u Splitu, Dalmaciji, Republici Hrvatskoj, među navijačkim skupinama još uvijek nezamislivo da je neko mogao onoliku na travnjaku napraviti svastiku da nije slučaj riješen. To je percepcijski vam govorim. Vrijeme, nikako hvala. Nimen, evo, kao zastupniku sada hvala. Nije jasno kako to nije se riješilo. Hvala. I sada na kraju ime predlagatelja govorit će gospodin Milorad Pupovac. Poštovani gospodine potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege. Najprije bih zahvalio svim klubovima i svim zastupnicama i zastupnicima koji su sudjelovali u raspravi povodom ovoga prijedloga o formiranju povjerenstva o praćenju rada ministarstva unutar, odnosno po pritužbama o unutar rada o Ministarstvu unutrašnjih poslova i koji su sa punom ozbiljnošću s jedne strane podržali ovaj prijedlog, a s druge strane iznijeli određen broj bojazni pa i kritika s obzirom na važeće odredbe zakona ili pak sumnji o tome koji će biti smisao, koja svrha, koje postignuće ovoga povjerenstva koje se prvi puta formira nakon što je to zakonom omogućeno prije više od 5 godina. Iz tog razloga htio sam reći nekoliko stvari. Prvo, normativni dio svakog društvenog ili državnog poretka ima jednu stranu, a dobra praksa ima drugu stranu. Bez podešavanja između normativnog dijela, onoga što se propisuje zakonom, onoga što se propisuje podzakonskim aktima i onoga što je dobra praksa, nema uređene države, nema efikasnih tijela, ni vlasti, niti saborskih, niti civilnih tijela nadzora vlasti. Iz tog razloga oni koji smatraju da je potrebno da zakon bude eksplicitniji i da da ovom tijelu veće ovlasti, vjerojatno su u pravu. Ali s druge strane, imamo iskustva da postoje jasni propisi u nekim slučajevima. Najviše primjer pučkog pravobranitelja. Pučki pravobranitelj dugo postoji.
duže nego što sam ja u Hrvatskom saboru. A znate koliko je vremena trebalo da se od 15% odgovora na dopise Ureda pučke pravobraniteljice ili pravobranitelja od tijela državne vlasti dođe do 65%, preko 15 godina. Dakle, mi smo danas prema posljednjem izvještaju pučke pravobraniteljice na 65% odgovora tijela državne vlasti na njihove dopise povodom pritužbi građana. Smatramo to značajnim napretkom. A treba doseći još idealnih 30% više. Što bi svako uređeno društvo, svaka uređena država htjela imati. Kad su posrijedi odnosi između institucija. Dakle, htio bih reći svom poštovanom kolegi Vučetiću, da, suglasni smo s vama da bi trebalo da od jedne etičke, savjetodavno, apelativne uloge ovo povjerenstvo ima veće ovlasti. Međutim, pogledamo i stvari sa druge strane. Potrebno je da stvaramo dobru praksu i da inzistiramo na dobroj praksi. To saborska tijela, sabor, zastupnice i zastupnici mogu i trebaju. To je ponekad važnije od toga koliko će puta govoriti u Saboru. To je ponekad važnije od toga koliko će puta biti u Saboru. Da mogu biti posvećeni takvim stvarima u onim područjima koje su njima bliske. Nekome unutrašnji poslovi i nacionalna sigurnost. Nekome ekonomska politika, kao nekim našim kolegama iz prethodne točke u kojoj se raspravljalo. Nekima pitanje ljudskih prava ili pitanje tolerancije u društvu ili općenito vrijednostnog poretka unutar društva. Iz tog razloga ja ne bih podcijenio ovo što imamo, što radimo danas i odluku koju bismo sutra trebali usvojiti. Htio bih, ohrabren onim što sam čuo kao predsjednik Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina čiji sam predlagatelj na ovoj raspravi, kazati da predlažemo Saboru nakon konzultacija koje smo proveli tokom pauze, da predlažemo da uz ovaj prijedlog, kao njegov sastavni dio, Sabor prihvati i zaključak da će Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina jedan puta godišnje Saboru podnositi izvještaj o nalazima ovoga povjerenstva. Tako ćemo sasvim sigurno ojačati relevantnost toga što povjerenstvo radi i tako ćemo sasvim sigurno ojačati i svoju odgovornost i svoju povezanost s tim. Pri tome bih rekao još nešto. Ovo povjerenstvo nije tu samo zbog toga da bi ocrnilo policiju i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Daleko od primisli. Ovo povjerenstvo je tu da stvori pretpostavke za profesionalan rad svakog policajca, svakog policijskog službenika i cijelog sustava. I da zaštiti i policajce od neopravdanih prigovora i optužbi s jedne strane, ali istovremeno i od mogućih rizika koje ta služba donosi sa sobom u kontaktima sa drugim akterima u društvu. A nema ih malo. Jer mi nismo neriskantno društvo u tom pogledu. I naravno od slabosti koje svako može imati, pa i policijski službenik. Posebno oni koji donose odluke i koji su nadređeni. Evo, iz tog razloga će odbor ovaj prijedlog dopuniti zaključkom i molim ovim zaključkom da se jedan puta godišnje raspravi izvještaj o radu ovoga povjerenstva i molim klubove da, kao što su to pokazali u raspravi, da to pokažu i u prihvaćanju toga zaključka tokom sutrašnjega glasanja i da podrže takav zaključak, da takav izvještaj jedan puta godišnje dođe u sabornicu. Hvala vam. Hvala i vama. Zaključujem raspravu i glasovat ćemo kada se steknu uvjeti. Prijedlog odluke o imenovanju članova povjerenstva za rad po pritužbama u Ministarstvu unutarnjih poslova, predlagatelj je Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, rasprava je zaključena, dajem na glasovanje prijedlog navedene odluke. Molim glasujmo.
Utvrđujem da je većinom glasova, 99 za i 1 suzdržani, donijeta odluka u tekstu kako je predložio Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina.